Dobar dan moji prijatelji od danas svako jutro imat ćete tumačenje za svaki dan sa špilom kartama za igranje to će trajati kratko postoje četiri elemente to su voda vatra zemlja i vazduh herc i element vode. Karo je vazduh, pik je zemlja, reh vatra. Sad je na redu tumačenje. Danas u pitanju bit će neki novac koji će treba da neko dobije ili da. To dovodi do poslovni dogovor, a u među vremenu počinje nov početak početak biznisa početak neke trudnoće veze bit i ponuda za putovanje a moj savjet je nemojte odmah odlučiti to je za danas za ovaj dan